Dobar dan, dragi učenici. Evo nas opet na nastavi informatike. Danas ćemo malo razgovarati o tome kako pomoću interneta pisati poruke. Najprije ćemo ponoviti ono što smo prošli tjedan pričali na našoj nastavi. Podsjetimo se što smo rekli. Što je to internet? I slika koju smo koristili prošli tjedan prikazuje nam internet, podsjeća nas da je internet najveća svjetska računalna, odnosno mi smo napisali digitalna mreža. Pa što smo rekli, za što sve to možemo koristiti internet? Internet možemo koristiti da bismo razgovarali s udaljenim članovima obitelji, ili tako? Također, možemo ga koristiti za učenje ili za traženje nekih informacija koje nas zanimaju. Možemo ga koristiti za različite zabavne sadržaje, poput igranja igrica ili slušanja glazbe. Ono o čemu ćemo danas malo više pričati je korištenje interneta za pisanje poruka. Podsjetite me još samo kojim se sve to uređajima možemo povezati na najveću svjetsku računalnu mrežu. Tako je, možemo se povezati našim mobitelima ili pametnim telefonima, možemo se povezati pomoću osobnog računala, pomoću prijenosnih računala i pomoću tableta. Krenimo sada dalje. Vi možete vaše poruke pisati pomoću vaših olovki, kemijskih olovki ili ostalih pisala koje koristite. Pa zamislite si, na primjer, da ste si danas na neki vaš podsjetnik, na papirić, napisali da morate vašu mamu podsjetiti za trening. Kratko ste napisali na papirić, podsjeti mamu za trening. Taj podsjetnik podrazumijeva da mama zna u koje vrijeme se trening održava, kakav je to trening i da će mama znati točno o čemu se radi, iako ćete joj vi kratko napisati. E sad, podsjetnik ste si napisali na papirić jer u tom trenutku niste bili za nekim od uređaja pomoću kojeg vi možete poruku poslati. Pa me sada zanima kako biste vi vašoj mami mogli napisani podsjetnik poslati. U kojem obliku? Na mobitelu, dakle, u kojem obliku? Pa vi biste vašoj mami taj podsjetnik mogli poslati pomoću poruke. Je li tako? E sad, naravno da poruku možemo poslati na različite načine. Ono što je važno je da, recimo, da koristite mobitel. E sad, zamislite si, ja sam ovdje napisala svoje ime, Valentina, i ispod mog imena je nacrtan moj mobitel. I sada sam ja mami poslala poruku, danas je trening. Napisala sam kratku rečenicu i takvu kratku i jasnu rečenicu mama će dobiti na svoj mobitel, kao što vam je prikazano na drugoj slici mobitela, i njoj će odmah biti jasno da je to za nju zapravo podsjetnik da vas ona mora na taj trening voziti i da ona to ne smije zaboraviti. I ona će vam odgovoriti na tu poruku u redu
Dolazim. Odgovor će opet biti kratak, ali vrlo jasan. Vi ćete biti sigurni da ste mamu podsjetili i da ona to neće zaboraviti. Bilo bi jako lijepo i pristojno od vas da joj još napišete odgovor. Hvala! U pisanju poruka očekuje se pristojno ponašanje, a svi mi rado koristimo i takozvane emotikone, pa joj nakon zahvale možete još staviti jedan mali smajlić. Na takav način vi ste zapravo razmijenili jako puno informacija koje su se podrazumijevale, ali poruke ste napisali kratko, jasno i točno. Zapamtite, poruke su kratke i jasne rečenice. U porukama ne navodimo mnoštvo detalja. Moramo težiti da one budu čim kraće, čim jasnije i čim razumljivije za onu osobu kojoj te poruke šaljemo. Poruke se ne moraju pisati samo na mobitelu. Možemo ih pisati i na drugim uređajima. Poruke možemo pisati i na tabletu, i na stolnom računalu, i na prijenosnom računalu. Internet pruža razno razne mogućnosti pomoću kojih možemo pisati poruku. To su, svima vam poznata i već smo je prošli puta puno spominjali, elektronička pošta. To su također i razno razni servisi koje nam internet pruža, poput Facebooka, za koji ste vi, vjerujem, čuli i putem koji se mnoštvo ljudi dopisuje. Ili, recimo, Vibera. Bez Vibera je već gotovo nezamisliv današnji život. Ili, poput Vibera, postoji i takozvani, i ne takozvani, nego WhatsApp. Velika većina odraslih koristi brojne od takvih usluga interneta da bi slao poruke drugim ljudima. Otvorite sada vaše radne bilježnice na stranici 30, dakle radna bilježnica, stranica 3.0, i krenite rješavati prvi zadatak. Na slici su vam prikazane poruke koje, kao da ste, zamislite da ste dobili od vaše mame i bake. Baka u poruci pita što želiš da ti skuham za ručak. Odgovorite kratko i jasno što želite. Znači, morate napisati zelje ili grah ili bilo što drugo što želite da vam baka skuha. Na isti način mami ćete odgovoriti na pitanje koje vas pita u poruci, a to je kako je danas bilo na informatici. Napravite si pauzu u videu, pa kad ste s ovim zadatkom završili, krenuti ćete na sljedeći zadatak. Na sljedećoj stranici radne bilježnice, stranici 3.1, nacrtati ćete sliku fotografije koju biste željeli poslati vašem prijatelju ili prijateljici. Zamislite da želite poslati neku fotografiju koju imate na mobitelu i nacrtajte ju na ovom mobitelu koji vam je u radnoj bilježnici prikazan. Važno je da zapamtite da u porukama ne šaljemo samo tekst ili ono što pišemo, nego možemo poslati i fotografije ili sličice koje imamo pohranjene u našim uređajima.
uređajima. Kada ste gotovi sa stranicom, sa drugim zadatkom, riješiti ćete na sljedećoj stranici, stranici 3.2, četvrti zadatak. U četvrtom zadatku morate podcrtati bojicom ispravne poruke. Podsjećam vas, ispravne poruke su kratke i jasne, bez puno detalja. Kada ste to napravili, gotovi ste sa zadacima u radnoj bilježnici. I za kraj ćete se malo zabaviti. Prvi način pomoću interneta, a u drugom dijelu ćemo kombinirati kratki sadržaj na internetu, a vi ćete izaći van čim vam bude prilika i kada završite sve što trebate za školu i odigrati i svima vam, nadam se, poznatu igru školice. Najprije kliknite na poveznicu koju ću poslati vašim roditeljima. Pokrenuti će vam se jedna zanimljiva igra gdje vam piše presloži slova. Presložite slova tako da dobijete riječi sa slike. Na slici će vam biti prikazana životinja, ispod nje izmiješana slova koja tvore riječ za tu životinju i vi ćete ih morati povući na donje crtice tako da napišete stvarnu riječ koja predstavlja životinju na slici. Dakle, na ovoj slici nalazi se dupin. Kada ste gotovi s jednom riječju, prikazati će vam se sličica za sljedeću riječ. Onda možemo opet pokrenuti čak poveznicu u kojoj nam je opisana igra školica. Pokrenuti će nam se jedan poučan sadržaj u pretraživaču za internet gdje piše na koji način se igra školica. Ja sam sigurna da svi tu igru znate igrati, pa vas molim, kada vam to budu vaše aktivnosti dopuštale, da izađete van, nacrtate si na najbolje i neopasno mjesto, dakle ne baš na cesti, ovu igru i odigrate par krugova. Na taj način ćete se malo i pokrenuti vaše mišiće i razgibati. Hvala vam i doviđenja!